Pa mi uvijek ulažemo i polažemo nadu i očekivanja, zapravo to je nužno. Svaka vlast, a ovdje je već evo srbijanska vlast, gospodin Vučić je već 11 godina, naravno očekujemo pomak u tom pogledu, jer bez obzira koliko su česti izbori u Srbiju, teme su uvijek iste. Mi, nažalost, nismo zadovoljni sa položajem hrvatskog naroda u Srbiji. Gospodin Žigmanov, koji je bio u koaliciji s partnerima iz bošnjačkih stranaka, nije ostvario željeni rezultat. On je bio na četvrtom mjestu, ušla su prva tri. Kako to objašnjavate, taj neuspjeh? Pa, znate, ovdje je recimo kod manjina, znači to ne postoji cenzus, nego je to takozvani prirodni prag koji se na osnovu 250 poslaničkih mjesta kasnije ocjenjuje i zapravo dobiva po Dontovom sustavu, odnosno metodi. Ono zapravo temeljno je pitanje ovdje je ta, nažalost, strukturalna nejednakost. Ako je Hrvatska zajamčila tri mjesta u Hrvatskom saboru srpskog manjini, mi to stalno ističemo. Mi su također očekujemo i u Srbiji jednaka ista prava i hrvatskoj manjini. I, dakle, mi smo zapravo, mi čekamo nekakve rezultate izbora. Osim što bi trebali biti zapravo zajamčeni. Dakle, hrvatsko mjesto u Narodnoj skupštini u Srbiji treba biti zajamčeno recipročno, kao što je isto tako srpska manjina u Hrvatskoj ima to zajamčeno. Postoji sporazum iz 2004. godine koje su potpisale dvije države. Mi očekujemo Srbiju, srbijanske vlasti da ispune to što je potpisano. Dobro, ali vi to sad očekujete već neko vrijeme, ništa se ne događa, a da se malo vratim samo i na te odnose, Vučić na lokalnoj razini planira koalirati sa Šešeljom. Pa čujte, naravno, sve je to zapravo moguće, što god to je njegovo pravo, što će on činiti. Ali kažem da teme, bilateralne teme, ostaju otvorene. Teme evropskog puta ostaju otvorene. Reforme srbijanskog društva ostaju otvorene. Prema tome, ovim izborima se potvrdilo, naravno, teza da će Vučić, naravno, nastaviti se baviti unutarno političkim temama i da ovim izborima ništa nisu olakšali novu situaciju političku u Srbiji, osim zapravo što su, kažem, ostavile iste teme. Jer pitanje evropskog puta Srbije, pitanje ispunjavanje svih onih kriterija koji trebaju biti ispunjeni, pitanje usklađivanje vanjske politike sa zajedničkom vanjskom sigurnosnom politikom Europske unije ostaje otvoreno. Pitanje je promocija regionalne stabilnosti, razvijanja dobrosusjedskih odnosa. To je sve ono što stoji zapravo zemlji kandidatu ako želi pristupiti Europskoj uniji. Prije tome, gospodin Vučić će imati jako, jako puno pitanja i suočen je sa puno problema koje treba rješavati. Pitanje su tako odnosa dijalog Priština-Beograd. Dakle, tu očekujemo od Srbije, znači, promociju regionalne stabilnosti, da pridonose još boljim dobrosusjedskim odnosima, ne samo unutar zemalja Zapadnog Balkana, nego prije svega zemalja članice Europske unije, to je znači Hrvatska. Ovdje je pitanje, imate otvoreno pitanje, evo vidite, ako ste slušali recimo ovih dana i njihova opozicija, koja smatra da pitanje nestalih nije samo bilateralno pitanje, koje je gospodin Korać je to jučer rekao, nego je to humanitarno pitanje, to je civilizacijsko pitanje, to je pitanje ljudskih prava, dati odgovor na nestale osobe iz Domovinskog rata. Samo još ono kratko reći, kako bi osim da će ti odgovor iz Hrvatske Srbije ostavku Vučića na vlasti biti u nekoj pat partiji, kao i sada je partij, sami govorite da stalno nešto očekujete, ali nešto stari. Da li, tu vidimo nespremnost srbijanskih vlasti da se suoči prije svega s prošlošću i da učini određene korake u pogledu pokretanja
ili jačanje dobrosusjedskih odnosa. Dakle, mi nikada nismo imali tako nisku razinu suradnje. Čak i nakon što smo normalizirali odnose nakon Domovinskog rata, bilo je određenih pomaka, ali u zadnjih 4-5 godina gotovo nikakvih susreta nije bilo. Ja se vraćam na onaj prvi dogovor kada su ovdje 6. siječnja i bio je gospodin Dačić, kada je i premijer sa predsjednicom vlade dogovorio ranije sa predsjednikom Vučićem u Davosu, ako sjećate, 17. siječnja, o hodogramu naših aktivnosti, dakle, nikakvih odgovora nije bilo. Za napredak je potreban napor i politička volja druge strane, a tu je politička volja izostala srbijanske strane. Ja se toplo nadam, evo, čim se bude formirala vlast u Srbiji, da će novi ministar, ali ministrica tko god to bio, da ćemo prvo tražiti jedan susret da vidimo kako ćemo rješavati probleme koji su prije svega ostavština nasljeđe Domovinskog rata, ali i probleme onih pitanja koja su od interesa građana jedne i druge zemlje. Dajte kratko, jer samo bili ste prisutni.